pazio Indijanci. Indijanci, pratiš li me? Moraš da pratiš. Indijanci imaju dva brda. Lijevo i desno. Kad umru, sahranjuju se iza lijevog brda. Znaš li zašto? A? Znači, lijevo i desno brdo, kad umru, svi se sahranjuju iza lijevog brda. Ajde, zašto, otprilike? Znaš, znam, ne znam, kako lijevo desno. Pa lijevo brdo i desno brdo, oni pleme ovdje. I kad umru, svi se sahranjuju iza lijevog brda. Ne znam, pa što? A zato što im je tamo groblje.